do nekih godina sam imao želje, onda shvatit šta želje, šta želje, ne, neću željeti, neću napraviti to, nije duh. Onda sam stvarno imao te ciljeve i onda sam negdje čitao o tim sustavima, ne znam, u, u jednoj od bezbroj knjiga koje čitam i to, to mi se jako svidilo. Taj sistem, samo ti znaš kako se ponašaš, znaš ko si, šta si, za šta radiš i kako to radiš i to je djelomično rutina, djelomično neki integritet, djelomično tvoje neke vrijednosti u koje vjeruješ i znaš negdje gdje vode. Ali ne u smislu cilja, nego kao već jesi tu, ali vodi tu i sve to